Nove tehnologije ovim liječnicima omogućuju da i najteže zahvate u ustima izvode bez pola muke. Zato je međutim potrebno veliko znanje i iskustva stomatologa koji se, kako bi stalno bili u trendu, konstantno moraju educirati. Mi otprilike 4 do 5 puta godišnje organiziramo obrazovanje doktora, pokušajemo sve inovacije koje se dešavaju u dentalnoj medicini da ih ovdje prezentiramo. Imamo sreću da imamo jedan predivan tim, tako da bilo što da se dešava u dentalnoj medicini pokušavamo ovdje ponuditi u Hrvatskoj našim doktorima da imamo mogućnosti da se dalje obrazuju i da uče. Na edukaciju je stiglo 50 stomatologa iz Hrvatske i susjednih zemalja. Dr. Marko Miličić i Dubravko Svenflegar predstavili su najnoviju tehniku u implantologiji, takozvanu All-on-4 metodu. Riječ je o inovaciji koja pacijentu bez zubi omogućuje da u kratkom vremenu, prilikom samo jednog zahvata, dobije titanske implantate, odnosno fiksnu protezu. Poanta cijele priče sve da danas pacijenti bez zubi se na jedan vrlo jednostavan način i relativno povoljan se mogu riješiti problem bezobrazne čeljusti. Danas nam struka omogućava da sa protetskim rješenjima vrlo lako možemo riješiti takve probleme. Tehnologija je napredovala, znanost je napredovala, laboratoriji su sve više educirani, pratimo sve standarde europske, sve što se radi u Europi radi se kod nas. Stomatolozi i tehničari iz kongresne dvorane uživo su promatrali operaciju ugradnje implantata koja se odvijala u susjednoj sali. Nekim praktičnim savjetima želimo danas omogućiti našim kolegama kako što jednostavnije doći do željenih rezultata, ukazati im na neke možda naše pogreške koje će oni zaobići i sami, da se sami jednostavno naprijede, da im što lakše bude u njihovom radu. Miličić napominje kako u današnjoj medicini nema nigdje tolikih uspjeha kao što je to slučaj u implantologiji. Uspješnost danas implantološke terapije se smatra nekih 98%. Znači, volim reći da nema u medicini tako uspješne terapije kao što je današnja implantologija. Naravno, svaki zahvat ima neke rizike koje mi pokušavamo svesti na minimum. Uz pravilni planiranje terapije i kooperativnost samog pacijenta i liječnika, uspješnost terapije je vrlo visoka. Stomatolozi govore kako su posljednjih godina na tržište stigli sasvim novi materijali koji u potpunosti mogu nadoknaditi izgubljene zube i propalu kost. Kad sam ja počeo implantologiju, onda se radilo sa listastim implantatima, promijenilo se i u tehnologiji materijala, promijenilo se i u obliku implantata, promijenilo se recimo isto tako augmentacija, nadogradnja recimo kosti, recimo umjetne kosti i tako. Ma puno tih faktora recimo kao i u svim drugim područjima koje se mijenjaju s ali permanentno mijenjaju. Nove tehnologije i metode zahvata smanjuju broj dolazaka stomatologu, a liječenje je manje bolno. Ono što je s novim dostignućima u stomatologiji ipak ostalo isto, jednaka je potreba za higijenom, čak i veća u slučaju većih nadomjestaka i slobodnih prostora među zubima u kojima se mogu prikriti ostaci hrane. Kad se naprave nove zubi, treba više održavati higijenu čak nego prije. Jer cijeli rad i cijeli postupak može pasti u vodu ako se higijena održava. Zato postoje razni preparati, proizvodi, interdentalne četkice da se to. Jer zub ima 5 ploha, nema samo 3, tako da treba interdentalno između zubi čistiti sve. Osim redovitog pranja, važno je korištenje zubnog konca i adekvatne četkice, a treba li vam meka ili tvrđa, pitajte svog stomatologa. Na edukaciji su predstavljene četkice izrađene od posebne fleksibilne plastike. Može se svinut po potrebi i sve, ali sama pozicija i sama izrada četkice se radi tako da se može u svaki dio zavući, da se može svaki komadić hrane koji uvijek ostane, da se može na čim jednostavniji način otkloniti. Liječnici ističu kako je važna i redovita kontrola na kojoj se na vrijeme mogu uočiti eventualne promjene i izbjeći složeniji zahvati poput nadogradnje kosti.